Dobar dan, dobar dan. Samo kratko da vas prijavim. Izvolite. Pa onda možete unutra. Dakle, izvolite. Promjene koje ćete unijeti u unesku kartice, o čemu se radi? Da, pa ja sam već jutros rekao, vi ste pitali, ja sam transparentan, dakle radi se o refinanciranju mojih kreditnih obaveza, jer Središnja hrvatska liječnička komora je omogućila u jednoj banci kredite po povoljnim kamatama, to smo refinancirali. Nadalje, s obzirom da sam, nadam se, bar tako odgovorno obnašao dužnost pomoćnika ministra, nisam stigao toliko vještačiti, stoga su moje ukupne primanja, koja su inače isključivo sa sudskih vještačenja, smanjena bitno, i supruga je izostavila u svojoj imovinskoj kartici jedan stan, odnosno četvrtinu stana u kojem ne stanujemo, stan u kojem stanuje njen brat, od 26 kvadrata u Španskom, jedna četvrtina, dakle nasljedstvom stečena. To su te promjene. A niste li vi kao pomoćnik ministra to trebali već do kraja godine imati? Ne, unese se na početku i sve bitne promjene se uvode kad one nastupaju. S obzirom da je promjena na manje, nisam smatrao posebnim, osim toga kraj godine, pa se sad to imam obavezu kao ako budem uopće imenovan, dakle pričekat ćemo petak, unijeti svoje nove podatke, to su ti podaci. Nekakvih novih stanova, nekretnina ili nečeg nema više. Samo još kratko, niste li vi pristali da se sigurnosti promjeni? Ne samo da bih pristao, ja sam javljanjem na dužnost ravnatelja uprave za bolnički sektor prošao sigurnosnu provjeru pred nekih par mjeseci. I ako hoćete ekskluzivu, na što sam posebno ponosan, sad sam razgovarao sa povjerenicom za zdravlje Europske unije. Ona me naložila mi je da kao ministar, potencijalni ministar zdravstva Republike Hrvatske, s obzirom na naše presjedanje, organiziram izvanrednu konferenciju na ministarskom nivou zbog situacije oko koronavirusa. Nema dakle panike, nema nekakvih intenziviranja problematike, međutim i na našu sugestiju volili bi organizirati tu konferenciju da budemo spremni na sve moguće scenarije. Želimo pokazati da možemo, hoćemo koordinirati rad svih ministarstva zdravstva u Europi. Evo toliko, to je sad. Ne, to će biti u Briselu, a pustujemo organizirati krajem tjedna, eventualno petak, ako ne, osobitno obaveze ministra, ako ne, onda u ponedjeljak. To nam je prvo ovako dužnost u ovoj nekakvoj situaciji. Sve stručne službe u ministarstvu su sad upogonjene da to organiziramo na adekvatan način i da pokažemo naše organizacijske sposobnosti. Hvala vam. Možete samo reći kako ste refinancirali kredit? U trećem mjesecu, čini mi se, prošle godine. Evo konkretno, ako hoćete, ali to će vam biti sve rečeno. To je bilo 10.4.2019. Hvala. Hvala.